Topusko, bezmalo 3 mjeseca nakon oslobođenja, kako je živjeti ovdje? Pa, znate da je početak je bio težak. Život se u Topusko postepeno vraća. Donekle, ako možemo reći, da se normalizira, ali u vrlo težim uvjetima, nešto smo i očekivali kada smo dolazili u Topusko. Civilne i vojne vlasti poduzimaju sve da se život u ovo banjsko mjesto dovede u koliko toliko normalno stanje. Da podsjetimo, Tuđmanovi ustaše kad su početkom jula došli u ovo inače mirno mjesto da bi, kako su govorili, zaveli hrvatsku vlast, najprije su počeli paliti srpske kuće. Sredinom septembra, kad su pritisnuti snagama srpske teritorijalne obrane uvidjeli da je njihov položaj beznadežan, panično su pobjegli. Da bi se osvetili i nanijeli što više zla, razrušili su gotovo sve objekte banjskog lječilišta. Razrušeno Topusko rijetko tko posjećuje. Ipak, sasvim slučajno, sreli smo predstavnike banjalučkog poduzeća Kristal. Potrebe za staklom su ogromne, da li može vaša firma da udovoljite potrebe? Pa mi ćemo se uglavnom potruditi da se to postakli, ovo što smo sad vidjeli, da bi zatvorili, jer kako znamo ide hladan period i ljudima treba zatvoriti to da imaju gdje da budu. Staklo nije jedini veoma tražen građevinski materijal. Kad će biti cigle, crepa i ostalog, ne zna se. Ipak, radovi na obnovi kuća ne stoje. Ljudi se snalaze kako znaju i umiju. Od ljudstva koje nije na obrambenim položajima, civilna vlast formirala je radne ekipe. Komšija pomaže komšiji.